Ovogodišnjem 51. Hrvatskom seminaru za strane slaviste na dnevnoj bazi razgovaramo sa voditeljicom Zagrebačke slavističke škole Ivom Nazalević Čučević. Dobar dan i hvala vam što razgovarate za Libertas televiziju. Hvala vama na interesu, jako mi je drago. Možete li nam reći nešto više o ovogodišnjem programu i predavačima? Dakle, kao što ste i sami rekli, ove godine održavamo 51. Hrvatski seminar za strane slaviste Zagrebačke slavističke škole. Zagrebačka slavistička škola inače djelatnost je posebna odsjeka za kroatistiku Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, a njezina važna djelatnost je Hrvatski seminar za strane slaviste koji se tradicionalno održava u Dubrovniku. Ove godine od 21. kolovoza do 2. rujna. Dakle, program je osmišljen dvodjelno. Dakle, u okviru prvoga tjedna nastava će se odvijati u 5 proseminara i to 3 književnih, 2 jezikoslovnih. U drugome tjednu 3 jezikoslovnih, 2 književnih. Lektorska nastava, dakle ona nastava gdje će studenti strani moći poboljšavati svoje vještine hrvatskoga jezika, odvijat će se u obama tjednima. Uz lektorsku nastavu i proseminarsku nastavu imat ćemo prilike čuti 11 predavanja, isto tako jezikoslovnih, književnih, kulturoloških. I sve to na temu prožimanja u hrvatskom jeziku, književnosti i kulturi. Evo, s obzirom na temu koju ste naveli, je li to jedan od glavnih razlika ovogodišnjeg izdanja seminara u odnosu na prethodna izdanja? Naši su seminari tematski koncipirani, to ste dobro primijetili. Dakle, tema prožimanja održava se zapravo prvi put, odnosno prvi put je sadržajno seminar okupljen oko te teme. Prošle godine, evo, dobro je napomenuti, dakle, održali smo zlatni seminar, dakle, 50. seminar, i onda su, na primjer, njegova tema bili ishodišta i dosezi u hrvatskom jeziku, književnosti i kulturi. Prije toga su bile binarnosti i suprotnosti, emocije, metafore i tako dalje. Ono što je posebnost ove škole jest upravo ta dvodjelna struktura, dakle činjenica da će studenti zapravo o jezikoslovnim, književnim i kulturološkim temama moći čuti u okviru teme prožimanja više toga, odnosno više onoga što će se međusobno prožimati, a neće biti pod jednom kapom, nego nekako ipak srodno, a različito. Evo, s obzirom na to da su i nekako vaši polaznici iz različitih zemalja, dakle, razlikuju li se i njihova nekakva očekivanja i želje u odnosu na nekakav nastavak, s obzirom na to da se promiče hrvatski jezik? Pa sigurno se razlikuju. Dakle, ove godine na Zagrebačkoj slavističkoj školi, odnosno 51. hrvatskom seminaru, okupilo se 50 polaznika, od toga je 33 inozemnih studenata kroatistike i 17 inozemnih profesora, znanstvenika i prevoditelja. Studenti su nekako najviše zainteresirani upravo za poboljšavanje svojih konverzacijskih vještina i onda oni uglavnom pohađaju, dakle, konverzaciju 1, 2 i 3. Međutim, isto tako moram reći da su se neki od njih odlučili i za specijalizirane proseminare, dakle, bilo jezikoslovne, bilo književne, bilo neke kulturološke. Naravno, inozemni stručnjaci u prvome su redu zainteresirani za proseminare i to one, dakle, koji su nekako u skladu s njihovim znanstveno-stručnim seminarima. Dakle, oni koji se bave novijom hrvatskom književnošću odlučili su se za obvezne i fakultativne proseminare iz novije književnosti. Oni koji se bave hrvatskim standardnim jezikom, dakle, odlučili su se za te kolegije. Tako da mislim da je svatko uspio dobiti svoj komad kolača i da će uživati u tome. Na koji način ovako međunarodne suradnje i međunarodne institucije potiču na neki način i to promicanje hrvatskog jezika? Je li tu vidite nekako jačanje na tom planu?
Pa moram istaknuti da mi imamo veliku podršku, dakle, Ministarstva znanosti i obrazovanja, dakle, koji je naš najveći podopiratelj. Međutim, isto tako, upravo u okviru kulturne suradnje, važnost Zagrebačke slavističke škole prepoznaje Ministarstvo kulture i medija. Osim njih, važnost Zagrebačke slavističke škole za promicanje, poučavanje i proučavanje hrvatskog jezika, književnosti i kulture prepoznaje Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, sveučilište u Zagrebu i mnogi drugi. Dakle, ja moram reći i da imamo veliku podršku, dakle, Dubrovačko-neretvanske županije, grada Dubrovnika i slično. Suradnja i podrška vrlo su bitni jer je cilj Zagrebačke slavističke škole, kao što sam rekla, dakle, promicanje, poučavanje i proučavanje hrvatskog jezika, književnosti i kulture, očuvanja lektorata, dakle, u svijetu na kojima se poučavaju, dakle, hrvatski jezik, književnost i kultura, zainteresiranost mladih, dakle, studenata da nastave u tom smjeru, da ovdje, dakle, krenu kao mladi studenti, a jednoga dana dođu kao afirmirani znanstvenici i profesori, što je zapravo nešto što je za ovu školu uobičajeno. Hvala vam što ste gostovali na dnevnoj bazi. Hvala vama. O bogatom programu seminara Zagrebačke slavističke škole razgovarali smo sa voditeljicom Zagrebačke slavističke škole Ivom Nazalević-Sučević, a sada se vraćamo vijestima.